smetamo. Prvi smo vam pružili ruku. Koalicija za budućnost Crne Gore i dakle prvi spotovi su snimljeni u našoj kancelariji. Tako znači vraćate. Tačno je da je gospodin Milan Knežević zarotirao mjesto, ali ja bih svakako imao peto ili najviše šesto mjesto, to svi znaju, kao lideri koalicije, ali se to ne govori, nego da bi građani stekli utisak kako je meni neko nešto dao. Niko Marko Milačiću i pravoj Crnoj Gori ništa nije dao što ne zaslužujemo, nego ste nam dali manje. Dužni ste nam 200.000 eura, još iz 2016. godine. Pa dužni. Samo meni. Nego ste dužni i Novici Staniću skoro 200.000 eura. Završavam. Završavam.